Izvolite. Evo, biste li mogli prokomentirati presudu visokog upravnog suda koji je donosio presudu koverizije 2015. gospodina Karamarko, ili su učinili njegovu objavu, što je rekao Mostu, kaže kako ste učinili narod da je uštetiti? Dakle, ja bih volio posjetiti hrvatske građane o čemu se u tom slučaju radi. Naime, korupcijom je MOL došao do većinskog paketa u INA-i. Podmićen je hrvatski premijer Ivo Sanader. Hrvatska ulazi u arbitražu za vrijeme Milanovićeve vlade. I što čine hrvatski dužnosnici, najviši dužnosnici? Čine sve da mi arbitražu izgubimo. Daju izjave da se trebamo povući iz arbitraže. Daju izjave da ćemo izgubiti arbitražu. Ja postavljam pitanje gospodinu Karamarku i svima onima koji govore da ćemo arbitražu izgubiti, jesu li oni, je li on u ovom postupku pred Visokim upravnim sudom davao izjave da će izgubiti ili da će dobiti? I tko to kad je u nekom postupku, a ovdje se radi o nacionalnim interesima, govori da će izgubiti postupak, osim onaj koji želi da se to dogodi? Most je u vladi Tihomira Oreškovića zastupao jedini normalan i državnički stav, a to je da u arbitraži dobro stojimo i da se iz arbitraže ne smijemo povući. Što dobivamo povlačenjem iz arbitraže? Bili nam Mađari predali Hernadija, bili nam Mađari dali ne INA-u, nego i jednu benzinsku postaju. Naravno da ne bi, niti će na to ikada pristati. Što smo imali mi kroz cijelo to vrijeme? Ustavni sud na čelu s Jasnom Omejec ruši presudu Sanaderu. Kako mi namjeravamo dobiti međunarodnu arbitražu ako naše institucije potpomažu, znači, Mađarima i onima koji žele da mi izgubimo tu arbitražu? A što se tiče gospodina Karamarka, to isti gospodin koji je bio protiv ukidanja Mesićevog ureda kad smo mi bili u vladi, to isti gospodin koji je, čija je žena poslovala, njena tvrtka Dreamija, je poslovala sa konzultantom MOL-a, sada pokojnim Jozom Petrovićem, i to je čovjek koji je zagovarao dogovor s Mađarima. Kakav dogovor s Mađarima? Zar bi Mađari bili spremni na dogovor koji ne ide njima u korist? To su sve smiješne priče, a kada govorimo o ovoj presudi Visokog upravnog suda, Tomislav Karamarko je dobitnik u igri koja se zove spašavanje vojnika Andreja. Dakle, Visoki upravni sud je počeo rušiti presude povjerenstva, jer je povjerenstvo donosilo odluke na temelju članka o povredi načela obnašanja dužnosti, sada to povjerenstvo više ne može činiti. Dakle, nije sada Visoki upravni sud utvrdio da je žena Tomislava Karamarka da nije poslovala sa konzultantom MOL-a, nego da, samo da povjerenstvo nije smjelo donositi takve odluke. Tako da, kad slušam sada, evo Penava je tu bio, nešto priča, dakle, pa njegovu klubu, predsjednik njegovog kluba Stjepo Bartulica je bio savjetnik Tihomira Oreškovića, koji je zastupao isti stav kao Most, dakle, da se ne smije izaći iz arbitraže, i bio je na istoj poziciji kao mi. Što sada kaže Bartulica? Je li on sada priča drugu priču ili priča sada istu priču kao Penava? Dakle, Most uvijek ima isti stav, borba za hrvatske nacionalne interese, a oni koji žele pogodovati Mađaronima, poput ovoga Zeke koji je glasovao za zakon o INA-i, spasio HDZ, njihovi postupci sve o njima govore. To isti čovjek koji tvrdi da Hrvati u BiH, da je njima dobro, da im ne treba pomagati. Finci su ugroženi, a Hrvatima u BiH je odlično. Dakle, smatrate da gospodin Karamarko ne zaslužuje ispriku, ili kako je gospodin Zekanović da se spomenuo? Pa dakle, Tomislav Karamarko, to je cijelo vrijeme lijevi mediji u Hrvatskoj, koji obično, znači, ne žele priznati zasluge Mostu, tvrde da je Tomislav Karamarko otišao iz vlade zbog odluke povjerenstva o sprječavanju sukoba interesa. To je laž. Ta odluka je donesena nakon što je Most tražio da se Tomislav Karamarko zbog veza, poslovnih veza firme njegove žene sa konzultantom MOL-a povuče iz vlade.
Dakle, mi smo svjesni toga da nam nitko, ni takozvana desnica koja je za Stjepana Mesića i takve, ni ovi lijevi mediji neće nikad u Hrvatskoj priznati zasluge, ali nas to ne zanima. Mi ćemo i dalje govoriti istinu, a oni koji se s istinom ne mogu pomiriti, to neka ide njima na dušu. Dakle, gospodin Zekanović koji smatra da su Finci ugroženi, da je Hrvatima u BiH dobro, dakle, s takvima ja uopće ne želim polemizirati. Kada zakon o ratifikaciji dođe u Saboru za 2016. Mi smatramo da je završilo vrijeme poltronske, kalkulantske, izdajničke, vanjske nacionalne politike, da je Hrvatska suverena država, da trebamo preći iz tog moda ispunjavanja briselskih zadaća i mentaliteta takvoga u kakvom su još Grlić, Radman i Plenković, u mod, znači, suverene države koja gleda prvenstveno svoje nacionalne interese. Zgražali su se mnogi, zgražaju se lijevi mediji, zgraža se ljevica da je to kontraverzan potez. Kada Turska traži nekakve svoje interese od, znači, međunarodne zajednice, nitko se ne zgraža nad tim što Turska uvjetuje članstvo Finske i Švedske. Mi nemamo ništa protiv ulaska Švedske i Finske u NATO, ali nećemo dopustiti da se gaze temeljna prava Hrvata, i Hrvati ne traže kruha preko pogače, tražimo samo ono što nam je zajamčeno Dejtonskim mirovnim ugovorom, Ustavom Bosne i Hercegovine i presudama Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Ako je to previše, onda ne znam uopće što komentirati. Dakle, slažemo se da je vrijeme za čvršću politiku. Na današnji dan je održan referendum o hrvatskoj neovisnosti. Prvi hrvatski predsjednik nije imao zelena svjetla međunarodne zajednice za osamostaljenje, imali smo embargo na oružje, ali ipak smo krenuli u tom smjeru. Vrijeme je da se konačno počnemo ponašati kao suverena država, a ne poltronski i kalkulantski. Ja se uopće time ne zamaram. Dakle, sve što mislim govorim javno, nemam što skrivati. Dakle, otvoreni karata, igram ovu igru u korist hrvatskog naroda, kome se sviđa dobro, kome se ne sviđa njegov problem. Hvala. Hvala.